Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu video recenziju HD televizije. Danas mi je zadovoljstvo vam predstaviti Samsungov soundbar sustav model HWF751. Radi se o sustavu koji je dostupan u dvije boje, konkretno ovo je inačica u srebrnoj boji kao što možete vidjeti, a ukoliko se bolje crna boja sustav uklapa u vaš ambijent, tada tražite model HWF750. Glavne karakteristike ovog sustava su ugrađeno cijevno pojačalo u centralnu jedinicu, zatim takozvani vertikalni surround sustav koji bi trebao iz centralne jedinice pružiti višekanalni zvuk i u visinu i u širinu, što smo, kao što su testovi pokazali, mogli postići samo na relativno malim udaljenostima slušanja od soundbara, te također tu ugrađen senzor pozicije za centralnu jedinicu. Naime, logično centralna jedinica, ovisno o ambijentu, bi se mogla postaviti na podlogu ispred televizora ili na zid. Kako bi olakšao instalaciju, Samsung je ugradio senzor koji omogućava da se ugrađeni zvučnici prilagođavaju ovisno o tome kako ste podesili, odnosno kako ste montirali ovaj sustav. To je vrlo praktična značajka i jedna od prednosti soundbara općenito, jer njihova namjena nije da zakompliciraju život korisnicima, već da ga olakšaju, i Samsung je po pitanju instalacije ovo svakako uspio. Subwoofer snage 150 W izrađen je od plastike i membranu posjeduje sa stražnje strane iza crne mrežice. On bežično komunicira s centralnom jedinicom, te mu za rad je potrebno samo klasično napajanje iz utičnice. Kako bi se sa sustavom mogli upravljati, Samsung je priložio kompaktno daljinski upravljač s relativno velikim brojem tipaka, no tipke su tu isključivo da bi olakšale korištenje s ostalom Samsung opremom, prvenstveno sa Samsungovim televizorom, tako da s ovim daljinskim upravljačem možete upravljati kako sa funkcijama soundbara, tako i sa većim brojem funkcija vašeg Samsung televizora. Od priključaka Samsung posjeduje jedan digitalni optički ulaz, jedan HDMI, te 3,5 mm utor na koji možete povezati MP3 player, pametni telefon ili neki drugi uređaj. Kako bi zvuk bio što je moguće bolji u svakoj prostoriji, Samsung prilaže mali mikrofon koji se povezuje na centralnu jedinicu, nakon čega slijedi kalibracija putem automatiziranih testnih tonova i ovisno o ambijentu korisnik bi trebao dobiti bolje balansiran zvuk i samim time bolje iskustvo slušanja. Kada govorimo o kvaliteti zvuka, moram odmah na početku reći kako ovaj sustav daleko bolje zvuči od bilo kojeg audio sustava ugrađenog u moderne televizore, te će korisnici po pitanju glasnoće, dinamike te reprodukcije baseva biti više nego zadovoljni. S druge strane, od subwoofera smo očekivali mnogo više, te on u glazbi i u sekvencama u filmovima gdje su kraće niskotonske dionice dobro odrađuje posao. Međutim, u slučaju kada je prisutan kontinuirani dublji bas, primjerice potres, podrhtavanja, tada dolazi do problema i čak se može čuti membranu koja gubi kontrolu i koja bas pretvara u tutnjavu koja nije tako ugodna i zapravo ne daje pravi dojam koji bi korisnici trebali osjetiti. Centralna jedinica posjeduje USB priključak na koji možete povezati USB memoriju sa glazbom u različitim audio formatima. To može biti MP3, FLAC, OGG ili WAV, te tako bez dodatne linijske komponente možete uživati u glazbi u stereo formatu ili nekom drugom koji je dostupan putem različitih predložaka za zvuk. Što se tiče surround efekata, oni se mogu čuti, međutim nisu dobro lokalizirani i dosta ovise o poziciji sjedenja. Idealno je sjediti što je moguće bliže soundbaru, otprilike na 2 metra, da biste najbolje mogli iskoristiti i osjetiti ovaj efekt.
Poštovani gledatelji, to bi bilo sve u ovoj video recenziji. Srdačno vas pozdravljam i nadam se da ćete nas nastaviti pratiti na našem YouTube kanalu gdje ćemo se truditi što je češće moguće donositi najnovije video recenzije i priloge o svijetu koji nas sve toliko jako veseli, svijetu HDTV-a. Srdačan pozdrav!